Biciklistički klub Žminj jedan je od onih klubova koji svoj posao shvaća vrlo ozbiljno, te su predani promoviranju biciklizma, a posebice prenošenju te ljubavi na mlađe generacije. Rezultat toga je i škola biciklizma, koja djeluje tek 2 godine, ali već postiže zapažene rezultate. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a ovo je Televizija Žminj. Postati biciklist u Žminju uopće nije teško. Potrebno je samo upisati školu pri biciklističkom klubu Žminj, te biti redovan na treninzima, a kao bonus dolaze druženja, biciklijade i utrke. Prepoznali su to i brojni žminjski mališani koji rado i često dolaze na treninge. Lena, koliko dugo si ti u klubu i kako si se odlučila postati biciklistkinja? U klubu sam 1 godinu. Prvo mi je počeo Zerman trenirat i onda, pošto sam ja ga jako volim, i onda sam ja počela, pa tako me je to privuklo. Kako ti ide? Kakve rezultate postižeš? Prvakinja sam Hrvatske i utrkivam se na više utrka. Kakvi su treninzi? Je li bude teško nekad? Kako kada? Kad aerobno delamo, onda mi bude, ako delamo neke intervale, mi bude malo teže, ali dobri su treningi. Bez treninga koji moraju biti naporni, nema napretka. Svjesni su toga i u školi biciklizma, čiji trener daje sve od sebe da mlade bicikliste pripremi za natjecanja. Gospodine Jovanović, zašto i kako je pokrenuta ova škola biciklizma u Žminju? Znači, klub postoji već duži niz godina i u principu je rekreativnog karaktera bio. I od ovih starih članova, znači njihova djeca su krenula uz njih voziti zimsku ligu, gdje su se ono krenuli utrkivati. I onda malo po malo su kolege iz njihovih razreda od te djece ono skužili da se oni bave biciklizmom, da idu na te utrke, i onda je tako lagano nastajao interes za ono češćom vožnjom na bicikli i za prema sportu općenito. Klub je odlučio nešto poduzeti, tako su onda najprije meni školovali kao trenera i onda smo tako krenuli ono sa prvom djecom raditi. Zadovoljni ste interesom? Jesmo, da. To je zapravo vrlo brzo došlo do broja kojeg vidite. Mogu se pohvaliti da čak imamo ove godine aktualnog državnog prvaka, i to curu, Lena Orbanić, u kategoriji do 13 godina. Imamo Davida Bernobića, on je bio 3. u Kupu Hrvatske isto ove godine. Biciklistički klub Žminj je aktivni klub koji neprestance raste. Gospodine Erman, kad je osnovan i koliko članova broji? Klub je osnovan 2012. godine, a ajmo reći negdje oko 2019. dolazi do jednog porasta broja članova, dolazi do promjene vodstva i tada klub dosta raste. Malo nas je korona u svemu tome zaustavila, ali recimo sad imamo nekih 50-ak članova i još jedno 20-ak djece u školi biciklizma. Kako djelujete i koje uzraste imate? Imam uzraste od, ajmo reći, 6-7 godina pa do 60. A djelujemo kroz zajedničke vožnje, djelujemo kroz školu biciklizma, idemo zajednički na razne biciklijade, utrke po Hrvatskoj, po inozemstvu. Spomenuli ste utrke. Kakve klub rezultate postiže? Ove godine nas je 14 koji idu na Kup Hrvatske. Tu držimo dosta visoko 4. mjesto u klubovima, a ajmo reći da smo rangirani od 1. do negdje 6-7. mjesta, tako da po kategorijama, tako da dosta dobro stojimo sa rezultatima. Što imate sljedeće u planu? Plan za sljedeću godinu su da odradimo barem ono što smo uspjeli odraditi ove godine. Nama je velika čast i zadovoljstvo bila to što smo mogli organizirati nacionalno prvenstvo Hrvatske u XCO disciplini, gdje smo ugostili oko 120 najboljih hrvatskih biciklista. A planirati je lakše kad je škola biciklizma puna. Gospodine Alene, kada su treninzi i kako oni izgledaju? Treninzi su trenutno 2 puta tjedno, srijedom i subotom. Srijedom se fokusiramo na treninge bez bicikle, znači radimo nekakve treninge za motoriku, za snagu. Subotom smo na bicikli i tu radimo, ovisno o tome da li imamo utrku ili ne, radimo nešto malo na kondiciji, ali puno više na tehnici vožnje i na korištenju bicikla. Ima li još mjesta? Primate li nove članove? Primamo nove članove tijekom cijele godine,
ako neko želi, može se javiti na Facebook stranicama kluba. Ako je suditi prema viđenom, uz zalaganje članova i entuzijazam vodećih u klubu, uspjesi ni u budućnosti neće izostati, što je itekako dobra vijest za još veću popularizaciju ovog lijepog i dinamičnog sporta u Istri.